Bio sam osmogodišnji dječak. Jednog dana počinio sam prijestup koji mi se nije činio težak. I dan danas ga smatram takvim. Sestra mi je to zamirila, te me odvela kod župnika da me odriješi od grijeha i odredi pokoru. Ispovjedio sam mu svoj grijeh, kojeg je on oštro osudio, te me prisilio da kleknem posred crkve. Ispunjen bolom, rekao sam si: zašto se treba tako oštro ponašati prema djetetu zbog jednog tako laganog prijestupa? Kad odrastem, želim postati svećenik i ispovjednik, te širiti milosrđe i dobrotu dušama grešnika. Događaj kojeg se mnogo godina kasnije fra Leopold iz Herceg Novog još uvijek potpuno jasno sjećao, zbio se upravo ovdje, u župnoj crkvi u Herceg Novom, gradiću smještenom na području bivše Jugoslavije, koji je ujedno i njegovo mjesto rođenja. Tada se budući svetac još uvijek zvao Bogdan Ivan Mandić i taj događaj je možda bio prvi znak njegovog poziva, gotovo proricanje vlastitog života. La mia esperienza con padre Leopoldo risale ancora quando avevo 19 anni. Moje sjećanje na oca Leopolda seže u doba kad sam bio 19-godišnji student u Padovi. A sada imam 83 godine. Giorno di maggio dopo la cena, padre Leopoldo. Iako se dobro sjećam da je jednog svibanjskog dana nakon večere fra Leopold bio među nama studentima i pripovijedao nam je na način da smo svi ostali zapanjeni. U jednom trenutku rekao je: ova Italija postaće more vatre i krvi. I ovaj će samostan biti uništen, čak i crkva. Ali moja će ispovjedaonica ostati kao spomenik Božjoj milosti. I upravo sada smo u toj sobi, u kojoj se naprosto osjeća sva ona milost Božja koju nam je fra Leopold usadio u srca. Otac Leopold bio je gostoljubiv. U ovoj sobi dočekivao je baš svakoga sa svojim osmijehom, ali povrh svega sa svojom dobrotom, sa svojom obzirnošću i s velikodušnošću. I blagoslivljao je sve ostavljajući svakome veliki mir i sreću u dubini srca. Herceg Novi je, kao i tada, malo mjesto na južnoj obali Dalmacije, smješteno upravo nasuprot vrata Kotorskog zaljeva. Stari posjed Mletačke republike tada je bio sastavni dio Austro-Ugarskog kraljevstva, dok danas pripada Republici Crnoj Gori. U vrijeme rođenja svetog Leopolda 12. svibnja 1866. godine, Herceg Novi je spadao pod austrijski teritorij, te je tek 1918. pripao Jugoslaviji. Danas je većina stanovništva pravoslavne vjeroispovijesti, ali katolička manjina je oduvijek bila vrlo aktivna. Njima je pripadala i obitelj svetog Leopolda. Mali je Bogdan rođen pretposljednji u obitelji Mandić. Bio je osjetljivo dijete i toliko slaba zdravlja da se krštenje moralo odgoditi na mjesec dana. Mandići su bili trgovci i posjedovali su malinu flotu kočarica i teretnih barki. Ovo je bila njihova kuća. Nekad imućnu obitelj u to je vrijeme zahvatila bijeda zbog ekonomskog sloma. Fra Leopold se jako dobro sjećao teškog siromaštva kojeg su dostojanstveno podnosili. To je i priznao, već kao starac jednom očajnom pokajniku koji je doživio istu sudbinu. Shvaćam u kakvom ste teškom stanju, jer vidite, i moja je nekad bogata obitelj izgubila sve što je jednom imala i bila je prepuštena bijedi. I ja sam to iskusio i zato razumijem vašu patnju. Evo što je ostalo od malenog kapucinskog samostana kojeg je otac Leopold pohađao kao dječak.
izgrađeni krajem 17. stoljeća pod utjecajem Letačke republike i trebao je pružati podršku njihovim vojnicima u Herceg Novom i u Kotoru. Nakon pada republike, venecijanski su franjevci ostali pomagati katoličkoj zajednici na tim područjima, i to sve do 1903. godine. Mali se Bogdan divio čvrstoj vjeri, jednostavnom i mirnom životu tih franjevaca. I kad se njegova želja za zaređenjem iskristalizirala, u potpunosti mu je bilo jasno da je upravo njihov put onaj kojeg će i sam izabrati. Put ga vodi u franjevačko sjemenište u Udinama. Bogdan Mandić ima 16 godina, polazi 2 godine gimnazije i još uvijek je boležljiv, a lagano mucanje mu ometa govor. Odavde 1882. odlazi u samostan u Bassano del Grappa, na godinu novaštva. Godina novaštva je godina kušnje i duhovnog oblikovanja kroz koju moraju proći svi redovnici kapucini prije nego daju prvi zavjet i tek nakon 3 godine rada polažu doživotne zavjete poslušnosti, siromaštva i čistoće. I upravo se ovdje, u vrtnoj kapelici, fra Leopold prvi put zavjetovao nakon 1 godine novaštva. Fra Leopold, a ne više Bogdan Mandić, jer se nekoliko dana poslije dolaska također u ovoj kapeli odrekao svog krštenog imena i prezimena, te je postao fra Leopold iz Herceg Novog i obukao kapucinsku haljinu. Napokon, s 19 godina, točnije u svibnju 1885. fra Leopold po prvi put dolazi u Padovu, u grad koji će postati njegova druga domovina. I ovdje, u crkvi samostana Santa Croce, budući svetac se svečano zavjetuje i postaje redovnik, franjevac, kapucin. Prošlo je mnogo godina od tada i naravno, crkva i samostan nisu više što su nekad bili. Evo ih na jednoj staroj fotografiji koja je nastala prije njihovog uništenja u zračnom napadu savezničkih sila, 14. svibnja 1944. Nakon svečanih zavjeta, novi premještaj. Ovaj put nadređeni šalju oca Leopolda u Veneciju, u samostan njegove svetosti otkupitelja na otoku Đudeka, kako bi nastavio studije. Teologija ga priprema za svećeničku službu koju otac Leopold sa navršene 24 godine prima u rujnu 1890. u veličanstvenoj bazilici della Salute, i to iz ruku venecijanskog provincijala. U tom trenutku velikog veselja zasigurno je osjećao bol zbog prisilne odsutnosti njegovih roditelja. Naime, zbog jako loše financijske situacije nisu bili u mogućnosti prisustvovati njegovom zaređenju. Ali nekoliko dana prije primio je 2 srdačna pisma. Jedno od njih šalje mu majka, Karolina Carević. Carissimo figlio. Dragi sine, ne mogu ti opisati sreću i zadovoljstvo koje me ispunilo kada sam primila tvoje voljeno pismo. Moje majčinsko srce se toplo utješilo kada sam saznala da je konačno došao najsretniji dan mog života i da će moj ljubljeni sin slaviti svetu misu. Drugo pismo napisao je otac Petar Antonio Mandić u ime cijele obitelji. Jedna jedina stvar nas rastužuje, a to je činjenica da ne možemo osobno prisustvovati, ali budi siguran da ćemo u srcu i u mislima biti s tobom. Tvoja majka i ja rado ti dajemo očinski blagoslov. I kada postaneš svećenik, od srca ćemo ti ljubiti svetu ruku, moleći te da nas se uvijek sjećaš i blagoslivljaš. Ovo je samostan njegove svetosti otkupitelja na otoku Đudeka, jednom od najljepših mjesta u Veneciji. Ovdje ne više fra, već zauvijek otac Leopold, ostao još 7 godina nakon zaređenja. Prvo proširuje svoja teološka znanja, a zatim se pod vodstvom učitelja i starije i stručnije braće kapucina priprema za izvršavanje pastoralne djelatnosti redovnika i svećenika, kao ispovjednik i propovjednik. No 1897. dogodio se novi premještaj,
koji je, čini se, ispunio želju koju otac Leopold oduvijek nosio u srcu, a to je povratak na istok, među svoje ljude. Stara crkva i kapucinsko svetište bila je jedna od najistaknutijih građevina u Zadru, lijepom gradu kojeg su osnovali Rimljani, a koji je postao istureni krak Mletačke republike na istočnoj obali Jadrana. Dakle, slijedeći životne puteve oca Leopolda, došli smo u Zadar, u Dalmaciji, smješten sjevernije od Herceg Novog, na području koje se danas nalazi u Republici Hrvatskoj. Tu na glavnom oltaru nalazi se slika čudotvorne djevice koja se već stoljećima štuje u tom svetištu. Napokon se otac Leopold približio svojim ljudima, onom istoku gdje se osjećao pozvanim da ponovno obnovi jedinstvo između katoličke crkve i pravoslavnih kršćana, među kojima je rođen. Ovako je za sebe govorio otac Leopold. Rođen sam u narodu koji ne misli kao mi, ali ja živim za njega. Hrvatskog podrijetla i austrijskog državljanstva, otac Leopold je uvijek ostao jako vezan za vlastitu nacionalnost. Bio je privržen svojoj zemlji i svojim ljudima, te želio dijeliti njihove probleme. Ta težnja nije predstavljala sentimentalizam, ali ni nacionalizam. Kako je napisao, osjećao je jasan poziv. Evo Božjom milosti, u potpunosti mi je jasno što trebam raditi kako bih spasio svoj narod. Moliti i pozivati istočne disidente na katoličko jedinstvo. Ali Božji plan bio još tajanstveniji. Rad na ujedinjenju crkve i na spašavanju duša vlastitog naroda nije se trebao ostvariti preko fizičke prisutnosti oca Leopolda u tim krajevima. Naime, nakon samo 3 godine koje je proveo kao gvardijan samostana u Zadru, otac je bio iznova pozvan u Veneto. Vraća se u Bassano del Grappa kao ispovjednik. 5 godina kasnije, ponovno je u austrijskoj zemlji, ovaj put kao vikar samostana u Kopru. Nakon nešto više od godine dana dolazi u Tijene, u provinciji Vicenza, u samostansko svetište Madonna dell'Olmo. Sljedeće godine u Padovi, zatim se ponovno vraća u Tijene, no samo na 8 mjeseci, te na posljedku 25. travnja 1909. u 43. godini opet u Padovi. Ovdje je u samostanu Santa Croce bio upravitelj za mlade klerike kapucine i predavač patrologije, čega je kasnije bio oslobođen da bi se posvetio isključivo dužnosti ispovjednika. Početkom Prvog svjetskog rata i sigurnosnih razloga, talijanska vlada naredila je prognanstvo svih Istrana i Dalmatinaca u slučaju da ne prihvate talijansko državljanstvo. Otac Leopold, koji je želio zadržati austrijsko državljanstvo, bira premještaje. Prvo u samostanu Tori u provinciji Caserta, a zatim u Noli u provinciji Napoli, te na kraju u Arijencu, opet u provinciji Caserta. Po završetku rata, otac Leopold konačno se vraća u Padovu. Ponovno zauzima mjesto u svojoj maloj ispovjedaonici i opet se formira duga povorka pokajnika svih uzrasta i svih društvenih klasa koji dolaze tražiti njegovo razumijevanje, blagost i odrješenje koje daje u Božje ime. Ali u njegovom srcu još uvijek je snažan poziv njegove zemlje koja mu govori da se posveti svom narodu i ponovno se čini da je njegov san ostvariv. 1921. nakon okupacije D'Annunzia i njegovih legionara, Rijeka je pripojena Italiji, a riječki kapucinski samostan provinciji Veneto. 1923. otac Leopold premješten je u Rijeku. Svetac je sretan, napokon se vraća među svoje, može se posvetiti onom obnavljanju kršćanskog jedinstva koje oduvijek osjeća kao svoju misiju. Ali opet nije tako. Ovaj se put cijela Padova tome protivi. I tako su vjernici, samo nekoliko dana nakon odlaska oca Leopolda, preko biskupa zatražili od vrha kapucinske provincije povratak njihovog ispovjednika. I provincijal piše ocu Leopoldu.
Morao sam promijeniti odluku i ponovno vas pozvati u Padovu. Žele vas mnogi uglednici i mnoge pobožne i religiozne osobe, što dokazuje da ste ovdje napravili brdo dobrih stvari, kako kaže biskup, i da vaša misija u Padovi još uvijek nije završena. I tako se otac Leopold vraća u spovjedaonicu, gdje svaki dan, čak i po 12 sati, prima, sluša i tješi pokajnike, te ih odriješuje od grijeha. Vraća se svakodnevnom držanju svete mise i slavljenju Euharistije, koji povjerava ostvarenje sna o jedinstvu crkve. Neka bude jedno stado sa jednim pastirom. To je njegova žrtva koju daje za ujedinjenje crkve, mučenje koje će se neprekidno ponavljati, iz dana u dan, još nešto više od 20 godina. Treba reći da se otac Leopold nije svima sviđao. Bio je okrivljen za labavost u shvaćanju morala i neki su ga optuživali da je preblag. I on je patio zbog svih tih stvari. Ali obogaćen Božjom milosti, ukazujući na raspelo, često je govorio: da mi Gospodin prigovori zbog moje blagosti, odgovorio bih mu. Učio sam na vašem primjeru, Gospodine, ali evo, ja još nisam došao do bezumnosti da umrem za duše grešnika. Krajem jeseni 1940. godine zdravlje oca Leopolda počelo se pogoršavati i svakim je danom bivalo sve gore. Početkom travnja 1942. otišao je u bolnicu. Nije znao da mu je dijagnosticiran tumor na jednjaku, te se vratio u samostan i nastavio ispovijedati. I 29. srpnja ispovijedao bez prestanka, te je nakon noći provedene u molitvi, sljedeće jutro, pripremajući se za jutarnju misu, izgubio svijest. Odnešen je u krevet gdje je primio bolesničko pomazanje. Izrekavši posljednje riječi zdravo Marije, podigao je ruke prema nebu. Gotovo kao da ide u susret nekome. A onda je izdahnuo. Otac Leopold iz Herceg Novog, nekad Bogdan Ivan Mandić, umire 30. srpnja 1942. Već je bijesni onaj rat koji će uništiti i kapucinski samostan u Padovi, a koji će čudesno poštedjeti njegovu ispovjedaonicu. Ubrzo nakon toga počelo se pričati o čudima i biskupski ured u Padovi već 1946. započinje informativni postupak o vrlinama i o svetosti oca Leopolda. Dva dara se posebno ističu kod našeg sveca, kojeg je prvo glas naroda, a nakon toga i crkva, službeno priznala. Izvrsnost u izvršavanju sakramenata svete ispovjedi i potpuno davanje sebe u svrhu ponovnog ujedinjenja vjernika pravoslavne i katoličke vjeroispovijesti. Dogodilo se i nekoliko čudesnih ozdravljenja po njegovom zagovoru, koji su priznati od crkve, a koja su oca Leopolda Mandića uzdigla na vječnu slavu oltara. Dva su mu prema strogoj proceduri donijela titulu blaženika, a ubrzo nakon toga dogodilo se i treće, koje je značilo kanonizaciju, to jest konačan upis u kanon svetaca. Govorimo o dva čuda koja su doprinijela beatifikaciji svetog Leopolda. Prvo se odnosi na Elzu Raimondi, koja je imala 26 godina kada je dijagnosticirana teška tuberkulozna upala trbušne opne. Smještena je u bolnicu Lendinara i 16. travnja 1946. liječnici izvode operaciju, no ne mogu napraviti ništa. Njen slučaj je neizlječiv.
Siamo infatti nell'immediato dopoguerra e quel male. Naime, nalazimo se u posliratnom razdoblju i ta bolest koja se danas liječi antibioticima se pogoršava tako da dovodi u opasnost život mlade djevojke. Ma il 30 luglio il suo parroco nel giorno anniversario della morte di padre. Ali 30. srpnja na godišnjicu smrti oca Leopolda njen župnik donosio je relikviju i biografiju kapucina. Istog dana, mlada Raimondi započinje devetnicu sa svojom obitelji koju revno nastavlja sve do 12. rujna, kada naglo i neočekivano dolazi do ozdravljenja, uz nestanak svih simptoma bolesti i svakog traga prijašnjih smetnji. Savršeno i konačno ozdravljenje ocijenili su vještaci 1951. godine, te ponovno 1965. godine tijekom procesa za beatifikaciju. Drugo čudo priznato u procesu za beatifikaciju dogodilo se u ožujku 1962. godine. Paolo Castelli iz Merate Lecco je 60-godišnjak kada je počeo osjećati jake bolove u donjem dijelu trbuha. Odvezen je na hitnu pomoć gdje su mu otvorili trbušnu opnu i potvrdili snažan infarkt trbušne maramice, nastao zbog tromboze arterije sa težnjom širenja na tanko crijevo. Tako teško je rasprostranjeno oštećenje kod kojeg liječnici nemaju odgovor, ima samo jedan epilog, smrt. Pacijent ostaje 3 dana u bolnici u jako teškom i nepromijenjenom stanju, sve dok 4. noći, 8. ožujka, ne dobije jak napadaj. Jedan je poslije ponoći i žena je uz njega. Ona vjeruje u svetost oca Leopolda, te prije operacije mužu pričvrstila njegovu medaljicu na majicu. I uz krevet nastavlja moliti za njegovo ozdravljenje. Kada je muž počeo govoriti da osjeća kako umire, odgovorila mu je: nećeš umreti, jer će te sveti Leopold ozdraviti. Zatim Castelli gubi svijest na nekoliko minuta, te se budi osjećajući naglo poboljšanje. Trenutačno ozdravljenje, potpuno i trajno, glasila je dijagnoza liječnika. Crkveni vještaci ozdravljenje su proglasili čudom koje se može pripisati samo posredovanju oca Leopolda. I zato je 1976. godine papa Pavao VI. Na trgu Svetog Petra u Rimu proglasio oca Leopolda blaženim, uzdižući ga tako u vječnu slavu oltara. Ko je? Ko je taj koji nas je danas ovdje sakupio da slavimo u njegovo blaženo ime, širenje Kristovog evanđelja? Dobro gledajte. To je siromašni mali kapucin sa franjevačkom mantijom. Vidiš li ga? Drhtiš? Koga si vidio? Da, recimo, to je jedna slaba, omiljena, ali izvorna Kristova slika. I dakle, tko je? To je otac Leopold, da. Boži sluga, otac Leopold iz Herceg Novog. Ovdje u Padovi, u svetištu Santa Croce ili Svetog Križa, ovaj mramorni grob, toliko veći od sićušnog kapucina, čuva posmrtne ostatke svetog Leopolda Mandića. Da, svetog. Jer samo 7 godina nakon beatifikacije, crkva službeno prizna i druga čuda koja su se dogodila posredstvom blaženog Leopolda. Da bi se blaženik upisao u popis službenih svetaca koje crkva štuje, potreban je novi kanonski proces koji potvrđuje da se određeno čudo dogodilo njegovim posredstvom, i to nakon beatifikacije.
za kanonizaciju svetog Leopolda istraženo je i priznato čudesno ozdravljenje Elizabete Poncolotto, koje se dogodilo 29. ožujka 1977. godine. Elizabeta ima 57 godina i podugačak popis boravaka u bolnici kada je ponovno primljena u opću bolnicu u Ali, u Trentu, zbog ozbiljnih srčanih problema. Dana 27. ožujka pacijentica je počela osjećati jake bolove. Navečer istoga dana noga je dobila mramorne preljeve. Izgledala je kao da je od mramora. Bol se cijelo vrijeme povećavala. Očito se bedrena arterija, usprkos 10-dnevnoj terapiji, sada u potpunosti zatvorila. Navečer, obzirom da se situacija dodatno pogoršala, pozvao sam glavnog kirurga koji je, ušavši u sobu, pogledao nogu i rekao: odmah u operacijsku salu, jer inače neće dočekati jutro. Elizabeta je odbila. Rekla je: ne, ne, sutra ujutro obavite ono što želite, ali sada ne. U 7 ujutro pozvala me medicinska sestra i rekla mi je: dođite dolje, imamo jednu novost. Poslušajte što kaže Elizabeta. Rekla je: ništa me ne boli, ama baš ništa. Kako ništa, rekao sam podigavši plahtu. Eto, moram reći da sad već 44 godine radim kao liječnik, a tada sam imao 34 godine staža i vidio sam mnogo slučajeva. Zastao sam na trenutak, jer ta noga više nije bila bolesna noga, nije bilo nikakvih naznaka gangrene. Pa što se dogodilo, pitao sam, a ona će: ništa, u sobu mi je došao redovnik, onaj sićušni. I što ti je rekao, upitao sam. Ništa, prošetao je oko kreveta, pogledao me i nasmiješio se, rekavši: Elizabeta, smiri se, nećemo ti amputirati nogu. I u ovom slučaju radilo se o trenutačnom ozdravljenju, potpunom i neobjašnjivom, što su 4 godine kasnije potvrdili vještaci tijekom apostolskog procesa. Tako je na nedjeljno jutro 16. listopada 1983. pred prepunim trgom Svetog Petra, papa Ivan Pavao II. Proglasio Leopolda Mandića svetim, te upisao njegovo ime u kanon svetaca, slavići ga uz ove riječi: a San Leopoldo, che cosa što je ostalo svetom Leopoldu? Kome i čemu je služio njegov život? Ostali su mu braća i sestre, koji su bili izgubili Boga, ljubav, nadu. Nesretna ljudska bića koja su imala potrebu za Bogom i koja su molila njegov oprost, utjehu i mir. Poruka svetog Leopolda sad je jasnija no ikad. Vjere, vjere, imaj vjere. To je i danas od životne važnosti. Njegovo lice nastavlja ulijevati povjerenje i snagu. Njegova zaštita je svima onima koji se uzdaju u njega djelotvornija no ikad.